Dobar večer, cijenjeni, uvaženi i poštovani gledatelji. Vaš je Vergilije zbog materijalne oskudice pronašao honorarni posao kao voditelj kultne emisije Lijepa riječ. Zato na početku prve epizode budite dovoljno solidarni i prijemčivi za sadržaj koji vam planiramo ponuditi. Tema prve epizode je kultura čitanja. Čitaj! Čitaj to! Čitaj! Čitaj knjigu! A prva priča dolazi nam iz osnovne škole Sene M u Korduševcima. Naime, tamo se je dogodilo nešto nečuveno. U osnovnoj školi Sena M nastava se održavala po najnovijem kurikularnom planu i djeca su to jako dobro prihvatila. Dakle, nećemo bubati informacije na pamet, nego ćemo učiti povezivati gradivo. Tomice, reci mi kada i gdje je bila Krbavska bitka? Nije važno, niti ja znam kad je bila Krbavska bitka. Ja samo znam da je moja baba tamo sadila krumpir. Dakle, ja sam povezao krumpir i bitku. Bravo, Tomice, to je znanje. Informatizacija škole također je bila na zavidnom nivou. Pogledajte sada na svoje ekrane, tamo ćete imati sliku lopte. Ovo okruglo. Da, to je lopta i služi za igru i zabavu. A ovo zeleno? To ti je livada i nju ćemo fotografirati i poslati slike svojim prijateljima. Međutim, na satu hrvatskog jezika dogodilo se nešto neočekivano. Ja sam joj upravo tumačila i govorila o sabranim dijelima Facebook izjave jedne nogometne zvijezde kad sam primijetila da jedan učenik po skribečki ispod stola čita Dostojevskog. Nije to su mi podvalili oni. Ja ne znam ništa. Šta sam rekla za to? Za kaznu mu je učiteljica dala da Boja Bojanke čita stripove, dnevni tisak, kolumniste. Mi se toliko trudimo i ne damo djeci preteško gradivo, a učenik se ponio krajnje neodgovorno. Mislim, to su stvarno teške knjige i bave se odveć ozbiljnim pitanjima, pa su djeca opterećena, postaju zamišljena i zadržena. Mislim, ne smijemo to dozvoliti. Izjavu nam je dao i ministar obrazovanja. Mi smo se pobrinuli da djeca dobiju veliki izbor literature. Mogu birati što god žele. Evo imamo recimo biografijske zapise raznih prostitutki, memoare bivših utjerivača dugova, imamo novi roman Letvom ću te, jednog mladog delikventa. Ali ništa, njih to jednostavno ne zanima. Njih zanima ozbiljna literatura. Ma budimo otvoreni, mi se jako trudimo da djeci kroz novu lektiru usadimo osjećaj da nemaju svoju kulturu, ni jezik, ni domovinu. To je pravi cilj reforme, ali oni uporno čitaju Marulića i prave se pametni. Kriza u školstvu se više ne može sakriti. Je li stoga potrebna reforma reforme ili možda reforma reforme reforme? Hoće li djeca konačno shvatiti da nema potrebe čitati važna književna djela, da je to za njih preteško? Vidjet ćemo u budućnosti. Zabrinjavajuća priča iz Korduševaca, no nisu oni jedini zabrinuti u ovoj situaciji. Naime, javili su nam se iz Udruge velikih pisaca. Htjeli su se očitovati i izraziti svoje mišljenje o novo nastaloj situaciji u školstvu. Dragi kolege, koliko god mi sami sebi dali nagrada, čini mi se da nas ljudi i dalje ne doživljavaju. Stoga smatram nužnim da povećamo broj nagrada i priznanja samima sebi, ne bi li nas javnost konačno ozbiljno shvatila. Odlično rečeno, kolega. Ja vam u ime Društva velikih pisaca dodjeljujem ovu nagradu za najbolju izjavu godine, stoljeća. Počašćen sam, kolega. Hvala lijepa. A ja vama dodjeljujem nagradu za najbolje dodjeljivanje nagrade. Ma ko ješta, kolega. Evo, nadmašnili ste sve do sad. Hvala lijepa. A kada su u udruzi birali kome će podići spomenik ovaj tjedan, kocka je pala na poznatog i priznatog pisca koji se proslavio pisanjem niza autobiografija te davanjem izjava. Kazao je kako u slobodno vrijeme puši lulu i prima Nobelove nagrade. Donosimo njegovu izjavu u cijelosti. Kurikulum... Je, je, je. A mi vam za kraj donosimo popis najčitanije literature ovog tjedna. Na sedmom mjestu našla se knjiga Vrijeđam, dakle jesam, čuvenog autora Olivera Babića. Skok je doživjela knjiga Moja intima.
Autorica je mlada zvijezda u padu koja radi eventualne sramote želi postati poznata. Na petom mjestu nalazi se knjiga Ah, oh, uh, ispovijest jedne starlete. Četvrto mjesto zauzela je knjiga Ja kao takav, kratak opis mene unutar egocentričkog sustava. Treće mjesto stabilno drži knjiga Život nema smisla, to je naime zbirka kolumni prvog Prološkog pera. Drugo mjesto zauzela je knjiga Udari ga, dnevnik jednog navijača, a već više tjedni pobjednik je Sebi ili si, politički manifest. Dragi gledatelji, došli smo do konca prve epizode kultne emisije Lijepa riječ. Ne garantiramo vam emitiranje druge epizode, a vi nam ostanite kulturni i lijepi kao što jeste. Doviđenja.